tjednu iza nas dogodilo se i previše toga da bi sve stalo u jedan prilog, pa ovoga puta izdvajamo najnužnije i najzanimljivije. Počinjemo adventskim ugođajem. Na Stradun su početkom ovoga tjedna stigle saonice, sobovi i vilenjaci, a umjesto Djeda Mraza slatkiše su djeci dijelili gradonačelnik, njegov zamjenik i njihove kolege iz gradske uprave. Dječica oduševljena božićnim ukrasima po Stradunu opsjela su saonice i čekala svoj red za slatkiše. Uređenje tvrde izgrada još nije gotovo, uskoro se očekuju i novi svjetlači elementi, sve kao dio zimskog festivala. Godina Svetog Vlaha koja je pred nama bit će obojana pobjedničkim radom dviju Dubrovkinja grafičkih dizajnerica Made Miličević i naše suradnice na portalu Dubrovnik.net.hr Nore Mojaš. Njihov je rad pobjedio na natječaju za vizualni identitet godine Svetog Vlaha. Bit će obojan zlatnim i naglašavat će neraskidivost puka i sveca pred kojim smo, rekle su autorice, svi jednaki. Hrvatska vaterpolo reprezentacija ovoga je tjedna na Gruškom bazenu igrala tjesno i isto tako izgubila od Italije. Hrvatska vaterpolo reprezentacija u trećoj utakmici FINA svjetske lige nije uspjela nadjačati Italiju, najtežeg protivnika u skupini. Napeta utakmica bila je neizvjesna do samoga kraja, no slavlje nakon dosadašnja 4 poraza od Hrvatske ovoga puta ipak pripalo Talijanima. Neugodan protivnik i stari rival utakmicu na Dubrovačkom bazenu u Gružu uspio je završiti jednim jedinim golom prednosti rezultatom 9-8. Derek Newark ili Nemo James, poznatiji pod tim umjetničkim imenom, stranac koji je u Mlinima u Župi Dubrovačkoj našao svoj stalni dom, održao je ovoga tjedna koncert Finding Nemo u Ljetnikovcu Kaboga. Na koncertu je predstavio najnoviji album The Minstrel. Nakon 2 desetljeća suživota, po prvi put Nemo James sa svojim sugrađanima predstavio svojom glazbom u suradnji s uglednim dubrovačkim umjetnicima. Nemov najnoviji album The Minstrel, objavljen u rujnu ove godine, sadrži 17 skladbi koje objedinjuju folk i country note. Od samog izdavanja album je privukao veliku pozornost zbog svog jedinstvenog tona i rapsodije stilova kojom je prožet. U sklopu programa obilježavanja 5. rođendana kazališne družine Kolarin u Teatru Bursa održana je prezentacija knjige pjesama njihove članice Aurelije Nadilo. Istovremeno je održana konferencija za medije o 5 godina rada Kolarina i njihovim budućim planovima. Uručena su zahvalnice svima koji su pomogli u radu udruge dosad, nakon čega su Kolarini pustili lampione s nazivima njihovih predstava s Maloga mula u Portu. A predstavljanje zbirke pjesama Kolajna od uspomena bio je središnji događaj proslave, kako je istaknula sama autorica Aurelija Nadilo. Baš je članica Kolarina Jelica Čučević i nagovorila da zbirku i objavi. U jedinoj dubrovačkoj Betuli Fontana, danas je nastavljen niz jedan umjetnik, jedan dan, jedna Betula, i to izložbom umjetnice Jagode Lasić, a slika je bila posvećena folklornom ansamblu Linđo. Slikarica Jagoda Lasić izložila je svoju sliku Para u narodnoj nošnji u Zanosu plesa. Izložbu je kao i uvijek i prethodne dvije otvorio gospar Tomislav Šuljak, ovog puta u Uskoj ulici jer ulica od Polača zakrčena radovima baš u prigodno vrijeme božićne bajke. Danas u Fontane nije falilo ni dobre pjesme jer su na otvaranje s gitarama došli Buco i Srđan. Dočekali smo i to dubrovački lovci na vremenske neprilike i sjajne fotke održali su i otvorili svoju prvu samostalnu izložbu, dubrovački Storm Chasersi i izložba Oluje nas nisu voljele. Prva samostalna izložba dubrovačkih Storm Chasersa izložila je 50 fotografija. Svaki član odabrao je za izložbu po svojih 8 do 10 najboljih, a riječ je o prodajnoj izložbi. Sve fotografije koje prodaju članovi će donirati udruzi za Downov sindrom Dubrovnika. Ovog poslijepodneva Dubrovačka osnovna škola Lapad, otvorila je konačno svoje nove učionice, a na samo otvaranje stigao je i ministar obrazovanja Vedran Mornar. Lapadski učenici, nažalost, još uvijek unatoč novim prostorima neće izvoditi jednosmjensku nastavu u potpunosti, no jedna od najvećih dubrovačkih škola imat će nešto lakši posao u organizaciji nastave.
Robert Palmer je stručnjak konzultant koji je u svojoj karijeri radio na brojnim projektima iz kulture i umjetnosti. Ovoga tjedna održao je predavanje u Lazaretima, a u sklopu utrke Dubrovnika za titulu prijestolnice kulture. Naglasio je Palmer i nekoliko očitih problema, poput onoga da gradom vlada i odlučuje o svemu tek jedan čovjek, te da institucije i stručnjaci međusobno ne surađuju. No ima nade, dodao je Palmer, za osvajanje titule prijestolnica kulture, ali tek onda Dubrovnik čeka pravi posao. Linđo je završio obilježavanje velike 50. obljetnice postojanja, i to dvama događajima. Prvi je izložba Homo Ukolo, otvorena u Lazaretima, a drugi je susret ratne generacije Linđa. Linđovci su u ratu nastupili 2. prosinca 1991. upravo u Jadranu, a okupljali su se i održavali probe redovito unatoč granatama i činjenici da su mnogi bili po položajima. Izložba Homo Ukolo, otvorena u Lazaretima, pokazala je svu raskoš te institucije, plesova, nošnji, ali i generacija plesača koje su kroz Linđo prošle. Vlasnica umjetničke galerije Artur, Tea Batinić, ovoga se tjedna posvetila performansima ili demonstracijama ili prosvjedima, prema njezinim riječima, na neprimjereno uklašavanje grada. Najprije se prerušila u lik koji je pogriješio bajku, a potom je sa skalina Svetog Vlaha isključila iz struje i odnijela osvjetljenog anđela na dno skala. No anđel se brzinom munje ponovno našao na vrhu Svetog Vlaha, do duše nešto malo više pomaknut u jednu stranu. Sveti Nikola konačno je stigao u sve dubrovačke vrtiće i osnovne škole, a ekipa Dubrovnik TV Neta jutros je bila u osnovnoj školi Marina Držića. Osnovci Marina Držića jutros su ga dočekali pjesmom, plesom i recitacijama, a Krampusa istjerali van. Time završavamo ovaj pregled tjedna.